priče. Mamić, zašto sam ga stavio za prvog potpredsjednika? Pa zato što čovjek, pa šta treba izgubiti svoje zdravlje? Iritirajući se svaki dan, radi toliko u nogometu i znam da radi 100% savjesno i da skrbi o hrvatskom nogometu. Dinamo, pa šta bi sad trebao Dinamo napraviti? Da nas pošalje u FK, mi nećemo se takmičiti iduće godine u ako je prvi. Možda raspisati izbore? Jedan član, jedan glas. Pa ako je ovo demokratski, ovo je demokratski. Ima skupština. Predlažem svima da dođu, da pročitaju statute, da naprave i to je. Isto kao moja funkcija, ajmo reći, nije politička, a je politička jer me zbira skupština. Znači, isto kao u Saboru. Isto što bi volio reći za huligane i moram ih tako karakterizirati. Jer šta me najviše smeta, evo, nitko u ovih 5 godina nije snimio te navijače. Uvijek se vidi njihova poruka protiv Mamića, protiv Dinama, protiv Barišića, protiv igrača. Nikad se nije snimila, a to molim vas da ovo pogledamo vrlo studiozno. Kad god Dinamo zabije gol, oni ne plješću. Šta znači navijač? Da navijaš, ok, ako si protiv Mamića, 88 minuta, ali kad Dinamo zabije gol, pa daj, ili bilo koji drugi klub. E tu znači vidim neko nepoštenje i sad borba. Pa je li to sad normalno da nas 5 ovdje se skupi na ulici da smijenimo gospodina Leku u Saboru ili predsjednika, je li to isto demokratski? Da. Nije. Dobro,